Vrlo ružne riječi, međutim riječi koje ona doista iskreno misli. Ako mene pitate, evo to je jedan oblik govora mržnje, ali mi smo u Saboru, dakle u parlamentu, u zastupničkom domu, u predstavništvu svih građana čuli i puno teže. Čuli smo primjerice od Zekanovića da si ljevica kupuje male crnčiće pod bor. Čuli smo od desnice da nisu svi migranti teroristi, ali svi teroristi su migranti. Puno je bilo ružnih, difamirajućih, optužujućih riječi mržnje koje vladajući nisu osudili. A reći ću i zašto. Ne samo zato što oni ne slušaju što tko govori, osim kada govorim ja, nego zato što zapravo njima ovakva situacija odgovara. Premijer dobro zna da nama treba 400.000 stranih radnika, kao što je to ispred mene spomenula Anka Mrak-Taritaš. Međutim, ti radnici nikada neće postavljati pitanje o ustroju ove države, neće propitivati korupciju, neće propitivati čak niti visine plaće koju primaju. Njima je ovo bolji standard od one bijede iz koje su došli. Prema tome, 400.000 stranih radnika umjesto 400.000 naših građana koje ova vlast i politika ove vlasti potjerala je bitno drugačija situacija koja ide u prilog budućoj, jeli, ovakvoj lošoj za državu opasnoj i štetnoj vlasti HDZ-a. Severina je odluka Vrhovnog suda? To je jedna tema gdje sam i ja osobno ranjiva jer sam u postupku razvoda i dijelim skrbništvo sa svojim suprugom. Međutim, mi smo u situaciji u kojoj smo se mi dogovorili o tome kako ćemo brinuti o zajedničkoj djeci, tamo gdje su konflikti između roditelja visoko napeti, pravosuđe teško može naći primjerenu mjeru. Kao majka Severini dajem punu moralnu podršku, ali na neki način sve majke u ovakvim postupcima su u jednom elementu Severina. Svi smo mi Severina na neki način. Ono što na sustavnoj razini vidim kao problem, to sam svojevremeno i postavila kao pitanje sudbenoj vlasti, nisam dobila odgovor. U kojoj mjeri suci uvažavaju mišljenja djece u sudskim postupcima, koliko često uopće posežu za tim institutom, a to je nešto što bi Međunarodna konvencija zaštite prava djece trebala štititi. Čini mi se da toga u našem pravosuđu nema, da su djeca stavljena na marginu, a sve kao pričamo o tome da interes djeteta treba staviti ispred svih drugih interesa. Nadam se da će ovaj pravosudni postupak koji već predugo traje biti okončan na jedan pravičan i pravedan način, a Severini želim svu sreću i pobjedu u toj njezinoj borbi, ovdje sam ja na njezinoj strani. Međutim, ako mi dopustite, među svim drugim aktualnostima koje je možda potrebno komentirati, jedna tema se izdvaja po važnosti i po opasnosti i po posljedicama iznad ili prije svih ostalih, a to je izbor novog glavnog državnog odvjetnika. Ovakva situacija, kako vidimo sada, nije se dogodila u proteklih 30 godina. Ovo je poraz pravne države, ovo je poraz države kao takve. Imamo situaciju u kojoj je 7 ministara, da ne kažem 7 sekretara Andreja Plenkovića, ispitivalo iza zatvorenih vrata kandidate za budućeg glavnog državnog odvjetnika. I ja postavljam jedno retoričko pitanje, jesu li se oni s njim dogovorili da se izuzmu iz razmatranja neki slučajevi nekih drugih ministara koji možda jesu, a možda nisu bili članovi tog istog povjerenstva. To je nakaradna situacija, to je ono što Hrvatska mora mijenjati. Nažalost, ne postoji način da se izbor glavnog državnog odvjetnika ovog trena spriječi, jer je država do te razine zarobljena, da nikakva reakcija oporbe, nikakvi protesti građana to ne mogu zaustaviti. Ali je onda glavni zadatak svih nas zajedno na sljedećim parlamentarnim izborima ne samo mijenjati HDZ, nego mijenjati i strukturu i model po kojoj funkcionira ova država, jer ovakva jednostavno ne može opstati. Danas je policija upala u ministarstvo ministrice kulture, ali po nalogu europskih istražitelja. Što to znači? To znači da naša državna tijela više ne mogu obavljati funkciju kojoj služe, naš USKOK, naš DORH, naš budući glavni državni odvjetnik koje ministri Andreja Plenkovića saslušavaju, ne mogu izabrati kandidata koji će biti zaštitnik i jamac pravnog poretka Republike Hrvatske. Takvo stanje
Hrvatska nikada nije imala. Niti u proteklih 30 godina, ali čak niti u vrijeme onog bivšeg režima. Ovo je postala partijska država Andreja Plenkovića i HDZ-a. Bez neovisnog pravosuđa, bez neovisnog USKOK-a, bez neovisnog DORH-a, niti građani nemaju što očekivati, ne samo u onim svojim pravima kada zaštitu traže na sudovima, nego niti u bilo kojem drugom segmentu, evo, gospodarskom, u visini plaća, u visini standarda, javnih usluga, u bilo čemu. Na kraju krajeva, onih elementarnih građanskih prava.